Lijepi pozdrav cijenjeni gledatelji i ljubitelji sporta, dobrodošli u još jednu emisiju Pun pogodak. I ovoga ponedjeljka pričamo o zanimljivim i aktualnim sportskim temama, pa ćemo odmah na početku emisije predstaviti sadržaj. Prva i glavna, nešto duža tema sa gostom u studiju bit će odbojka i muški odbojkaški klub Mursa Osijek. Doista sa pravim povodom jer Osječani igraju već u srijedu, vrlo, vrlo važno, možemo reći možda i najvažniju utakmicu ove sezone, finale Kupa Hrvatske, koje naravno žele Osječani obraniti, osvojili su tu titulu prošle godine. Najavit ćemo i taj susret i ono što je odigrano i odnosno održano što se tiče prvenstva Superlige još u subotu u Gradskom vrtu. Druga tema je nogomet. Vjerujem da ste svi pratili utakmicu i 26. kola derbi koji je trebao zapravo biti derbi između Rijeke i Osijeka, ali uvjerljiva pobjeda domaćina, novi problemi za trenera Zorana Zekića i njegovu ekipu. Ali i onaj drugi dio emisije još pokazat ćemo priče o futsalu, pa badmintonu i rukometnom klubu Nekse. Naime, i za futsal klub Osijek slijedi vrlo, vrlo važna utakmica već u petak na Zrinjevcu u borbi za doigravanje. A imamo jednu lijepu priču i o tenisu iz Donjega grada, o teniskom klubu Olimpije i Olimpiji. To smo imali u petak u emisiji Sporta nikad dosta. Za sam početak, dakle, evo meni je drago odmah pozdraviti gosta u studiju. To je kapetan od odbojkaškog kluba Mursa Osijek, Tino Busak Vidaković. Tino, prvi put dobrodošao u našu emisiju, u naš studio. Evo, i hvala ti na dolasku. Hvala vama na pozivu, pozdrav svim vama i vašim gledateljima. Htio bih vas prije svega pohvaliti, mislim da radite jako dobar posao i samo tako nastavite. Tako je, upravo ste, ovo je moje krštenje kod vas. Nadam se da ću biti zanimljivi publici i da neće prebaciti kanal. Hvala puno. Evo i Tino, moram i tebi za ove pohvale, za posao i za emisiju, sve s obzirom da dječko koji dođe iz Zagreba nakon dvije godine pa primijeti taj rad. Nadamo se da ste i vi zadovoljni svi koliko vas možemo i pratiti, koliko vas pratimo. Ali evo, aj prije nego što krenemo na tu utakmicu s Varaždinom, to moram odmah reći, kapetan si ekipe Murse, sa samo 22 godine reprezentativac Hrvatske, u Osijeku si se sjajno snašao. Je li ti velika čast? Mislim da si možda i najmlađi kapetan uopće do sada što je bio u Mursi. Jel? Tako, evo, nisam još napunio 22. Još nema samo zna, da, sigurno da mi je čast, ovo je veliko priznanje. Mislim da sa svim svojim potezima govorim što mislim o Osijeku i da sam na dispoziciji i klubu i dečkima i da su pronašli u meni kapetana i da ću dati sve od sebe da tu funkciju obnašam kako se spada. Odlično, dobro, o tome ćemo nešto kasnije koliko i značiš i kako ti Osijek u sve, ali moj krenit sad sa ovom utakmicom protiv Varaždina, 3-0 je bilo u Osijeku, vjerujem da ste zadovoljni igrom, trebala vam je ta potvrda, pobjeda da potvrdite treće mjesto, jel? Ta utakmica protiv Varaždina je bila jako zahtjevna, zadesile su nas, kao što već svi znamo, ozljede, bolesti i tako dalje. Pobjedili smo 3-0, imamo još jednu utakmicu protiv Zadra u gostima. Za sada smo treći na tablici, još je sve otvoreno, možemo biti drugi, a možemo biti četvrti. Moramo, kao što sam već svim novinarima rekao, nama je svaka utakmica finale. Znači, nema sad tu odmaranja, nema tu tankiranja i kako se to već kaže u žargonu. Svaka utakmicu moramo shvatiti maksimalno ozbiljno. Da se vratim malo na utakmicu s Varaždinom, ozlijedio nam se drugi tehničar Škugor, iskočilo mu je rame lijevo na treningu. I Ivančić je imao prvi tehničar temperaturu. Moram pohvaliti tu svog suigrača Antu Giljanovića koji je izašao iz svoje komfort zone na zahtjev trenera, na zahtjev svih nama igrača. Stavio svoje leđa za ekipu i odigrao je poziciju tehničara koja mu nije strana. To vam je u nekom sportskom žargonu kao da napadač postane golman. I htio bih ga pohvaliti, primjere svim ostalim igračima i svim sportačima što znači staviti svoje leđa za ekipu, slušati trenera i maksimalno odraditi svoj posao. Da, i odigrao je odličnu utakmicu. Tako vidimo, vi uvijek glasate na onoj Facebook stranici o najboljem igraču utakmice, on je dobio najviše glasova, jel? Tako s obzirom da nije njegova pozicija. Tako je, zasluženo, u potpunosti zasluženo. To je naša neka od našeg marketing stručnjaka, nekakva njegovo otkriće što se tiče tih MVP nagrada takozvanih. Tu gledatelji imaju pravo glasati za najboljih igrača te utakmice i velika izlaznost što se toga tiče i moram njega pohvaliti zato što je digao naš marketing na drugu razinu. Odlično, da, i to se naravno prati, ali evo prije nego što krenemo na ovo što vas čeka, doista i najvažnija možda utakmica što se tiče kupa. Tino, sad kad si spominjao Superligu, znači još je jedno kolo ostalo osnovnog dijela natjecanja i vi idete kod Zadra, a Varaždin dočekuje Kaštelu, znači je li tu se može dogoditi kiks ribole da vi znači budete na kraju drugi?
Tako, imali smo svoj, to ćemo pričati kasnije, spomenut ću, imali smo svoju šansu dole u Kaštelima za drugo mjesto, direktnu utakmicu, nismo uspjeli, sad moramo ovisiti o nekom drugom, ali to je tako nekad u sportu i moramo dati sve od sebe u svakoj drugoj utakmici da dođemo do tog finala lige, pa onda kut koji mjeli moj. Tako je, sad kad si to spomenuo, evo to sam htio reći, igrate srijeda, subota, doista malo naporni ritam. Vi ste Kaštelu dobili u tom polufinalu kupa i prošli, to je čak bilo dosta onako nekako uvjerljivo, s obzirom na očekivanja. I onda je se dogodio taj poraz u prvenstvu. Znači, je li to možda nekakav umor, malo, možda manji roster za izmjene ili su vas oni jednostavno malo više dočekali, spremniji, kako? Nema to izlika, nismo odradili svoj posao kako se spada, sve ekipe kako je nama, tako je njima, oni isto igraju svi srijeda, subota, nismo bili pravi i iz tog smo izvukli pouku da se tako više nešto ne ponovi ili da probamo da se tako nešto ne ponovi, jer je nezahvalno reći i prognozirati budućnost. Tako je, pobjedili smo utakmicu u polufinalu kupa na njihovom terenu relativno glatko, za tjedan dana potpuno druga priča, oni su nas devastirali. Nema tu izlika nikakvih, preuzeli smo odgovornost, krenuli smo dalje, sutra na jedan. Tako je, da, evo sad kad pričamo o tom učinku, imate 16 pobjeda i 5 poraza, bili su neki još osim toga, mislim Centrometal tamo, ali tako neočekivani taj poraz, ali vi ste opet u derbijima pokazali da možete i s najjačim ekipama i sa mladosti. Što misliš da je Tino bio najveći problem u ove sezone? Jesu li to silne promjene u odnosu na prošlo prvenstvo, što je bilo i tih dosta stranaca kojih više nema, ili je to jača i kvalitetnija liga ove godine, kako bi kazao? Ja mislim da je to sve odigralo svoju ulogu ove sezone, malo nam je taj skor, taj 16-5, kako ste rekli, nije nam baš onako kako smo to priželjkivali na početku sezone, nećemo se lagat, sve je odradilo ulogu i to je tako nekad u sportu. Jedan dan ste gore, jedan dan ste dole, ali najbitnije je onda da kad ste dole, kako ćete se podići što prije. Ali evo, ovo sad iz prve ruke, da možeš reći slačionice, s obzirom da si kapetan. Znači, kakva je kemija u ekipi? Sjećamo se na početku sezone, još i bivši trener Tepert, koji više nakon 6 godina nije na klupi, je pričao o toj nekakoj puno boljoj ekipi, jer su domaći igrači, domaći dečki, možda se bolje razumijete, ali se to nekako na terenu nije pokazalo. E sad, bilo je tu puno i što si kazao i ozljeda, evo tebe nisam spomenuo, tvoju ozljedu, ti si dosta se onako dugo liječio, jel, i sigurno si falio ekipi. Tako je, malo smo se pokroatizirali ove sezone. Mogu reći da je Vilorija već naš Hrvat, slavonski zet, nadam se. ovo sve ostalo su Hrvati, doduše Danilo, bosansko-hercegovačke nacionalnosti i srednjak Estonac, Perilus, kao i Šunjo, koji sada uskače zato što se on ozlijedio. Da, ove sezone nas je puno toga zateklo. I da, ozljeda, da, promjene trenera, promjena kapetana. Otišao nam je već Davor Bogdanović koji je bio svima nama tata, rekao bi. Prvo meni, onda ostalima. I odigralo je sve svoju ulogu. Sad kažem, jedino sa ustranim radom, poštivanjem jedni drugih i vjere u trenera i upravu može se ova sezona dovesti u najbolje staze za nas. Najbolje staze, tako imate već svoje ciljeve, ali naravno u igri ste još za oba trofeja. Neće biti nimalo lako, ali evo kad se spomenuo tu promjenu trenera, nećemo ulaziti u neke detalje. Znamo da se dogodilo nakon te jedne utakmice i da je trener Tepert Mario zapravo nakon 6 godina napustio klupu. I sad evo novi trener Milan Bratić, koji doduše još licencu nema da vodi ekipu, ali je tu, kaže da je pratio odbojku, da prati klub i sve. Možda da nam kažeš onako, evo, po tebi kakav je stručnjak, koliko se tu dogodilo promjena od kada je on došao i u samom sistemu, način na rada, treninga i to, jel ima neke drugčije stvari koje vi sad morate pohvatati ili je sve to manje više slično? Pa ja mislim, rekao bih da je kao da kao trener Gorice, kao što je naslijedio Sopića, on je taj istu ideologiju naslijedio kao što je trener Bratića Teperta, samo uz tu neke svoje male dorade. Dobro nam je došla promjena, malo smo se resetirali i nadam se da će nas trener Bratić dovesti do strukturne ove sezone. Vjerujem da hoće sad, da dolazi ta utakmica u srijedu, ali još prije nego što taj kup malo najavimo, pozovemo navijače u Vinkovce, to spomenuo si za Viloriju, hoćeš ti možda, mislim već si rekao nekim izjavama za medije da ti je lijepo u Osijeku, da se dobro osjećaš u Osijeku, možda tebi ugovor još je i godinu dana, ali tako, s obzirom da si kapetan, se vidiš duže u Osijeku? Naravno, ja kažem, ja sam iz Zagreba, ja to ne skrivam. Kada me bilo ko pita Zagrepčanin kako mi je u Osijeku,
ja kažem dođi pa vidi, ali ponesi malo veći kofer. Odlično. Tako je. Hoćeš i ti bi slavonski set ili ne? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo još. Za sada nisam u tom smjeru išao, ali evo, više sam ovako tamo prema Kvarneru. Dobro. Usmjeren. Ali što sam htio reći, tako isto, ja i Viloria smo tu od, mislim, prva sezona Viloria je bila moja isto prva sezona, mimo ovih ostalih domaćih dečkiju. U Osijeku je predivno, student sam ekonomskog fakulteta. Ako već sad tu mi dozvoljavate, htio bih pohvaliti sve profesora, a izuzetno prodekana Kelića s kojim imam odličnu komunikaciju, koji mi pomaže puno oko fakulteta i to je sigurno jako velika karika zašto sam ja tu i zašto sam toliko dužan gradu Osijeku. Odlično, i to sam baš htio pitati sad kad si spomenuo taj fakultet i sve, međutim ti si jako, jako posvećen toj odbojci i znamo da je ekipa profesionalna manje više još od prošle godine, nakon dugo godina, ajmo reći prvi put, ne nakon dugo godina bila. Vidiš se u odbojci da živiš od odbojke Hrvatske, si seniorski reprezentativac, znači možda upravo to kako sad gledaš Tino poslije faksa, hoće li biti ta profesionalna odbojka da evo, naravno i samim tim i kroz reprezentaciju nastupe možda neki iskorak da napraviš u nekoj jačoj ligi, jačem klubu, ili razmišljaš o tome? Naravno, to je svakom sportašu cilj igrati i profesionalno zarađivati od toga, zato što radiš ono što voliš prije svega. Naravno, postavio sam prioritete u životu, za sada mi je prvi prioritet fakultet, onda odbojka. Ako se naravno tu nešto otvori, naravno da ću pristati na to, htio bih tu samo reći da dan ima 24 sata, stigneš sve napraviti i moraš biti 100% u svemu da ostvariš svoje ciljeve. Isto tako dok studiram 100%, isto tako igram odbojku 100% i nadam se da će taj rad se jednostavno mora vratiti. To je bilo gdje, to je pravilo od pamti vijeka, koliko radiš tako će ti se vratiti. Ma naravno, evo i sve iz prve ruke, možda sad kakav je život odbojkaša, odnosno svakodnevni, znači uz fakultet, tu su treninzi, evo teretana ujutro, treninzi na večer, onako koliko imaš slobodnog vremena za svoje hobije, za neke druge stvari, onako ispunjen ti cijeli dan, jel? Tako je, kao što već sigurno ptice na grani pričaju, sportaši imaju puno odricanja kao i svi ostali ljudi na ovom svijetu, možda bih mogao reći da malo više odricanja imaju sportaši nego ostali, nezahvalno je jednostavno uspoređivati jer to je današnji problem zato što se sve uspoređuje s nogometom, a to je nezahvalno. Da. Prije svega nezahvalno. A što se tiče života u Hrvatskoj, u odbojka dok je student, mislim da puno toga otvara i htio bih ga svima preporučiti. Ma tako je, sad kad si spomenuo i usporedbu s nogometom to, ali ajmo sad samo na odbojku u smislu prije par godina sada da se neki ne uredi ili nešto što se tiče treninga i sporta, da nije bilo na nekoj toj profesionalnoj razini da su igrači kao znali izaći van subotom, petkom i onako sutra dan odigrati utakmicu, kao misle to nisu jaki treninzi, to nije puno neko veliko odricanje. U ovom sad dijelu što ti pričaš kako se profesionalno radi i trenira, to je doista vrhunski sport. Tako je, rijetki su ti Robert Prosinečki i Silvija Marić koji mogu u tom ritmu izdržati. Ja nisam, moram priznati, kreneš uvijek od sebe, ali mislim da taj sustav i sistem nije dugoročan. Tako je, naravno, ajmo se mi vratiti na ovim glavnim temama što se tiče utakmica u srijedu, kup, finale protiv Mladosti. Vi ste tri puta već od njih ove sezone izgubili, ali bile su doista tjesne utakmice. Konkurenti su vam i prošle godine, tamo ste ih iznenadili, dobili, osvojili kup. Evo, što imate za njih pripremljeno, koliko ih uopće možete iznenaditi u srijedu i Tino, možda koliko je ekipa sad spremna što se tiče ozljeda i svega, ako ćete moći odigrati onako na maksimumu? To je jedna utakmica. Mislim, mi ne bježimo od toga da je Mladost favorit u finalu kupa. Imaju najbolju ekipu, imaju najbolji roster, imaju najširi roster, imaju možda najboljeg stručnjaka na klupi u Hrvatskoj. To im daje prednost. Nama daje prednost ta što je jedna utakmica, daje nam prednost to što igramo u Vinkovcima. Mogu reći slobodno na domaćem terenu, bit će horde naših navijača tamo. I pomaže nam to što smo, kao što ste sami rekli, ove sezone uspjeli izgubiti tri puta od njih, pa barem sada imamo video pa znamo što nećemo raditi ovog puta. Tako je, ali naravno, vama i bez obzira što ste sad već dva puta kup osvojili, vama i dalje velika stvar osvojiti kup, jel' tako? Nije sad rekli ajmo na prvenstvo, ligu još niste, naravno prvenstvo je bilo još više, ali kup je isto obraniti velika čast. Bilo kakav trofej je sigurno čast za svakog sportaša, za bilo koji kolektiv. Pa pogledajte i sami koliki sportaši, puno veći od nas svih zajedno tu, nemaju niti jedan trofej.
Tako da na svaku utakmicu se bacamo na glavu. Sjajno, da, Joko, si rekao, evo, još ćemo jednu dvorana Lenije u Vinkovcima od 17.30 u srijedu, već i prije emisije si mi kazao da gotovo dva autobusa će ići, ali tako, znači, imali ste to i u Zagrebu, u onim finalima i Super lige i zapravo kupa tu podršku glasno s bubnjevima, ljudi su iz Osijeka došli, onako, jel vas to potiče? Kad čujete to Osijek, Osijek, Mursa, Mursa, onako, više da, nije da, da će vam to biti uteg, nego poticaj. Mislim da je utakmica u 17, nemojte ne držati za riječ, moguće da je u 17.30. Da ne najavimo krivo. Dakle, da ne najavimo krivo, ali to će sigurno još ozvanuti 1000 puta ovaj, kroz medije i kroz novine. Tako je, ovaj, za sve ste dobro rekli, dva busa najvjerojatnije naših navijača idu tamo. Navijanje je jedan impuls više svakom sportašu da daje ono nešto drugo što ne može dok su prazne tribine. Tu bi povukao paralelu i bio sam na utakmici Osijek Dinamo, predivna atmosfera na Pampasu, moram pohvaliti te sve navijače i tako dalje. Mislim da to daje dečkima jedan motiv više, da to treba biti ovaj primjer, da to treba biti standard u Osijeku za sve sportove. Tako da daćemo sve od sebe da ih ne razočaramo. Vjerujem da da. Evo, pogledao sam sad na Facebook stranici Smurse, 17.30 piše najava, je sportska dvorana Lenije Vinkovci. No dobro, to ćemo još na vrijeme znači navijači svi koji odlaze tamo. Kad si spomenuo sada, evo, kasnije ćemo imati tu temu, NK Osijeku na Opus Areni si bio derbiju s Dinamom, naravno kao Zagrepčanin vjerujem da navijaš za Dinamo, jel hoće li po tebi Dinamo osvojiti prvenstvo? Pa naravno, ja kao navijač Dinama, ja se toga ne sramim i ne bojim reći. Ja poštivam sve ostale klubove, ali ja sam navijač Dinama od malih nogu. Htio bih sada čestitati našem novom predsjedniku Velimir Zajecu i želim mu sve najbolje u njegovom mandatu. I htio bi naravno da osvoje, ali isto tako mi ne bi bilo puno žao da Osijek osvoje isto. Odlično i hvala ti naravno kao Zagrepčan koji si te već kratko vrijeme, ali već ti Osijek prirastao u srcu, to si kazao. Ajmo se vratiti u odbojci tvoje poziciji libera, jel ti to bilo od početka onako i sad si u reprezentaciji. Kakav je tvoj put uopće bio u odbojci s obzirom da si još jako, jako mlad? Je li to bilo sve onako po tvojim željama ili je to krenulo onako kroz nekakvu više zabavu, hobi i sada je izraslo nešto ozbiljno? Nama je cijela obitelj u odbojci, naša obitelj je inače iz Karlovca, deda je osnovao odbojkaški klub Karlovac, tata je to nastavio, tako da smo mi jedna prava odbojkaška obitelj, kao što je brat drugi libero sada, Hauk Mladosti, dva brata igraju prvi puta finale, do sad nemam baš najbolji skor protiv njega, 4 godine mlađi, moram se znat nositi s tim, ide mi malo teško, ali dobro. Krenuo sam svoj put u petom razredu osnovne škole u mog Zagrebu, koji se spojio kasnije sa Hauk Mladosti. Nastavio sam u Hauk Mladosti. Tada kada se gasio jedan međupogon u Mladosti sam odlučio otići u drugu ligu igrati u odbojkaškom klubu Medicinar Trnje. Nisam tio ići na posudbe. Neću reći da nisam tio, nego se nisam vidio tada u tom smjeru. Je li to bilo krivo? Ne znam. Svako zlo za neko dobro. Odbojkaški klub Medicinar Trnje mi je pružio nešto što mi nije pružio niti jedan klub do sada. To je jedan usmjerivač, pokazatelj prema onom što ja želim biti u životu i vječan sam im sluga i hvala im na tome svemu i htio bih sad ovim putem zahvaliti i pohvaliti. Dok na juniorskom prvenstvu je došao sadašnji tajnik mog Bursa Osijek, na zadnjem mom juniorskom prvenstvu sa Trnjem, došao je tajnik Duško Živković i dao mi je ponudu koju ne mogu odbiti i ja mu svaki dan vraćam dvostruko za to. Odlično, doista i vjerujem da ste sjajno primili. Malo još o reprezentaciji, to ti moram pitati kao jedini osječki iz Murse, standardni hrvatski reprezentativac. Kako vidiš budućnost naše reprezentacije? Sad su kvalifikacije za to europsko prvenstvo, međutim tu je Zlatna liga, tu je Liga nacija. Onako, jel vidiš tu nekakav napredak, iskorak da konačno hrvatska odbojka se vrati možda gdje je bila, da dođe na neku veću stepenicu, da buđe u tu grupu među najbolje, ajmo reći, odbojkačke reprezentacije? Jel? To je cilj savezu, to je cilj nama svima. Imamo jedno, rekao bih, srednje mladu ekipu, spojile su se 2-3 generacije, vidi se dugoročnost reprezentacije, vidi se koji je cilj reprezentacije, koji je cilj saveza i predsjednika Žanića. Dat ćemo sve od sebe da ovo ljeto igramo kvalifikacije za europsko prvenstvo, igramo Zlatnu europsku ligu, Challenger će biti u Hrvatskoj najvjerojatnije.
da uđemo u tu prestižnu ligu nacija i da predstavljamo svoje boje kao što tome doći. Odlično, koji ti san možda nekako onako do kraja možda nastupiti na olimpijskim igrama kao reprezentativac ili nešto drugo, osvojiti medalju? Tako je, evo, ja sam osvojio medalju sa hrvatskom reprezentacijom kroz tu zlatnu ligu, ali naravno svakom sportašu je cilj igrati na svetim olimpijskim igrama, tako je i meni. Tino, ako na ljeto recimo dođe ponuda iz mladosti, nećeš napustiti Osijek ili brata? Ne, neću napustiti Osijek, kakva god ponuda da dođe do godine, imam još jednu godinu ugovora sa Mursom, ovdje se vidim i tu je moja, tu vidim svoju budućnost za sada ovdje. Sjajno, doista i ovo za sve navijače koji vas podržavaju, vole, evo to ćemo još i njih pozvati, najaviti malo da je bilo lijepo da ih još u većem broju bude u dvorani Gradski vrt, ali evo da se samo kratko vratimo na Superligu, sustav natjecanja, znači sad ovisi zadnje kolo, hoćete li biti drugi, treći, što to konkretno znači za vas ako ostanete na toj trećoj poziciji, vi znači nećete imati pauzu, bit će malo teži put do polufinala, jel? Ali opet ostaju realni izgledi da igrate u finalu. Tako je, ove godine su malo drugačije pravila u ligi, pravila oko bodovanja, pravila oko play-offa. Do sada je bilo da 3-0, 3-1 pobjeda donosi 3 boda, ove godine sve pobjede donose 2 boda. Dok je utakmica 3-2 bila 2 za pobjednika, 1 za poraženog bod. I ove godine je play-off takav da prve dvije ekipe odmaraju, a da treća protiv šesti, četvrta protiv pete igraju za ove preostale dvije pozicije u play-offu. Ove godine za prvog i drugog plasiranog ima pauza od mjesec dana zbog obaveza juniorske reprezentacije prema savezu, odnosno prema CEB-u. Zato je ta pauza tako malo veća. Ovo je prvi puta da je takav model, vidjet ćemo šta to daje. Možemo sada samo prognozirati i špekulirati je li ta možda prevelika pauza te izbaci iz ritma, možda ne, možda nas baš to što ako budemo treći na kraju, kao što ste sami rekli, možemo biti s pobjedom u Zadru drugi, možda možemo biti četvrti ako izgubimo, možda ako Kaštela pobjedi u Varaždinu i tako što bi bilo da je bilo, gledamo sebe. Možda baš ta utakmica četvrtfinala, da ne izlazimo toliko iz ritma danas sutra, odnosno tamo u petom mjesecu kad se mrtvi broje pod navodnicima napravi razliku. Sigurno, možda imate i vjerujem da vjeruješ u to da imate snage iznenaditi i ako bude i ta mladost koja će biti možda favorit u toj borbi za trofej, prvi možda i povijesni prvaka Hrvatske, zašto ne? Tako je, da ćemo sve od sebe, da im poremetimo planove, odnosno da donesemo, i meni isto tako motiv kao kapetan da dignem sjajno, prvi puta pehar, da prvi puta u momčarskom sportu muškom, da ne bi bilo da sam zaboravio ženski nogometni klub Osijek, da dignemo titulu prvaka Hrvatske. Sjajno, evo, još kao jedan Zagrepčan i dobro pratiš sve sportove i osječke klubove i to je doista, ajmo reći, jedna velika stvar. Možeš biti uzor evo, nekim drugim sportašima iz drugih klubova. Puno hvala ti, Ino, puno hvala na razgovoru. Vjerujem da se družimo ponovo vrlo brzo i to nakon trofeja evo, u kupu, prije svega u srijedu, pa i u borbi za prvaka i da će vas gledati doista što više publike u Gradskom vrtu. Puno hvala na ovom sjajnom razgovoru. Hvala vama, hvala gledateljima, nadam se da nisam bio dosadan i da su ostali pri kanalu kao što sam najavio na početku. Vjerujem da jesu i da si bio odličan i da ćete ponovno želje gledati u našim emisijama. Hvala i puno sreće u srijedu, još ćemo to na vrijeme pozvati sve navijače evo, da podrže osječke odbojkaše u Vinkovcima u finalu Kupa u borbi za još jedan trofej, odnosno obranu naslova pobjednika Kupa Hrvatske, Kupa Vinka Dobrića. Mi ćemo poslije odbojke, vjerujem da vam je bio sadržan i zanimljiv razgovor sa našim sjajnim gostom, mladim reprezentativcem. Nastavit ćemo priču o nogometu, 26. kolo Supersport HNL-a. Osječani su nogometaši Osijeka izgubili na Riječkoj Rujevici sa 3:0, iako nisu loše i ušli u utakmicu, opet nisu imali i sreće, a poslije se dogodio taj raspad, što se kaže, što se često ponavlja. Imali su i nekakvih zdravstvenih problema na dan utakmice, ali bijelo-plavi nisu ipak tražili odgodu tog susreta. Poslušat ćemo što je našem kolegi Mariju Mihiću, naravno kao i poslije svake utakmice, kazao trener Zoran Zekić. Slijedi već u petak vrlo, vrlo važna utakmica na Opus Areni protiv Varaždina, očito u toj borbi za četvrto mjesto. Pa pogledajmo, poslušajmo Zekića. Zorane, 3-0, što reći? Ja, grdo to izgleda na kraju. Mislim da do prvog gola Rijeke smo mi bili bolja momčad. Nakon toga smo napravili, ne bi sad stvarno analizirao ko šta kako, ali zaista onako tešku glupost u našem otvaranju igre. Ono što me najviše pati da nakon toga smo se praktički raspali, dobili smo brzo i drugi gol sa jednim igračem Rijeke u 60 metara. Opet nakon toga smo imali šansa da se vratimo preko Jurišića, nismo uspjeli.
bila je nakana drugo poluvrijeme da probamo s dva napadača, da imamo malo bolji priključak, ali sam vrlo brzo shvatio da nismo danas spremni za to i da nam je bilo još teže, jer Rijeka nas je onda duplirala preko bokova i tu smo imali dosta problema. Zapravo sve što smo posle toga pokušali nije išlo i bili smo dosta i konfuzni. I sve stvari koje smo zapravo pričali, pripremali, to se danas ostvarilo. Znali smo ako igra Mirko Marić da je to najbolji igrač koji koristi prostor između stopera i naših veznih igrača. Tražili smo, znači, da njega pokrivaju dvije naše šestice. Nismo to prepoznali. Onda stoperka nam izađe za Marićem. Otvaralo se dosta prostora iza njihovih leđa. Ni to nismo prepoznavali, tako da je dosta problema i, kažem, zaista onako bolan poraz, ali evo, moram reći, nažalost, da li je to realno? Imaju ljudi 20 bodova više od nas, bore se za prvaka, mi se borimo za svaki bod u svakoj situaciji, tako da evo, imali smo danas opet i dosta mladosti. Teško je to sve jedno s drugim kombinirati, teško je to u ovakvom trenutku gdje je svaka utakmica stani pani da kombiniramo i mladost, a i ovi igrači koji bi trebali biti nositelji, opet imamo toplo hladno iz tjedna u tjedan. Tako da nakon toga što smo dobili taj gol, pa nažalost odmah i drugi gol, bilo je jako teško igrati. Rijeka je zaista ove godine dominantna po krilnim pozicijama, imaju vrhunsku tranziciju, tako se pokazali danas. I drugo poluvrijeme smo još imali veće probleme, ali svaka apsolutno duga upućena lopta njihovog jedinog napadača stvara nama probleme. To dovoljno govori o našoj koncentraciji ili o našem trenutku danas. E sad, treba dobiti naravno Varaždina u sljedećem kolu, Lokomotiva je na istom brojem, istom broju bodova. Ja stalno najavljujem, nažalost, ne najavljujem, nego svjestan sam našeg trenutka, naše situacije, da će biti borba do kraja. Liga je dosta kvalitetna, ne smiješ nikog podcijeniti, tako da je još jedna teška utakmica na kojoj se moramo pripremiti na što bolji mogući način, ali opet govorim, moramo biti puno koncentraniji i ne raditi ovakve gluposti koje smo danas radili. Zapravo smo poklonili većinu trenutaka Rijeke, smo poklonili sami njima. Evo, čuli ste trenera Osijeka, situacija je teška, ali vjerujem da se s time trebaju pomiriti navijači i podržati klub do kraja i onda čekati to prvenstvo da završi, jer bit će dosta promjena sljedeće ljeto. Naravno, ostaje ta borba za Europu i nije isto igrati u Europi, ne igrati u Europi s obzirom na sva ova silna ulaganja koja NK Osijek ima proteklih godina, da sezona ne bude potpuno propaštena. Naravno da ćemo bijelo-plave pratiti do kraja, ali evo sada priča o futsal klubu Osijek. Tijesno su poraženi protiv Vrgorca, oni se bore za play-off, treba im ta pobjeda protiv Uspinjače koja je posljedna na ljestvici u petak. Vjerujemo da će bijelo-plavi do nje doći. Pogledat ćemo kako su odigrali tu utakmicu sa Vrgorcem, ali onda ćemo vidjeti jednu priču o badmintonu. Održano je prvenstvo grada Osijeka tradicionalno i imamo rekordera što se tiče po osvojenom broju naslova, ali i vidjeti kako su rukometaši Nexia odigrali utakmicu europsku još prošli utorak gdje su izgubili i sada će malo teže tražiti put do četvrtfinala. Pa pogledajmo taj sportski blok. Vrlo zanimljivu utakmicu odigrali su Vrgorac i Osijek, momčadi koji se bore za plasman u play-off, a Vrgorac je kao domaćin uspio doći do vrijedne pobjede rezultatom 3:2. Bila je to za njih prava domaćinska atmosfera u sklopu 17. kola, a Osijek je prije ove utakmice imao prednost nad protivnikom od 3 boda razlike. Bolje su utakmicu otvorili Osječani koji su poveli sa 1:0 golom Pandurevića, ali je onda Gašpar sa svoja 2 gola preokrenuo rezultat u korist domaćina. Tim se omjerom otišlo na odmor, a Osijek je u drugom dijelu igre jedno vrijeme igrao i sa samo 3 igrača jer je crveni karton u 25. minuti zaradio Brazilac Dos Santos. Nisu uspjeli u tom trenutku domaćini povećati prednost, ali su zabili gol za 3:1 u 29. minuti preko Arauha. Osijek smanjuje na 3:2 novim golom najboljeg igrača i strijelca Pandurevića, ali nisu uspjeli do kraja susreta izjednačiti rezultat. Vrgorac, Crnica i Osijek tako imaju svi po 16 osvojenih bodova, ali Osijek ima bolji međusobni skor od Vrgorca, pa možda i ovaj minimalni poraz će biti dovoljan bijeloplavima da budu ispred njih u borbi za play-off. Naime, u sljedećem kolu Osijek u petak na Zrinjevcu dočekuje posljednje plasiranu Uspinjaču i ako momčad trenera Saše Voldina ostvari pobjedu i teoretski će osigurati plasman među 8 najboljih, odnosno doigravanje i siguran ostanak u elitnom razredu.
Badminton je sport koji u Osijeku njeguje tradiciju više od 30 godina, a sve je više mladih koji se žele baviti ovim sportom. Riječ je o brzoj i atraktivnoj igri koja je olimpijski sport, a koja je uz one najbolje igrače jedan od najpopularnijih rekreacijskih sportova. Seniorskim turnirom u Osijeku u dvorani Graditeljsko geodetske škole završeno je 32. prvenstvo Osijeka u badmintonu. Najuspješniji sudionik turnira je Goran Humel s osvojene 3 zlatne medalje. U pojedinačnoj konkurenciji Goran je stigao do svog 16. naslova, prvi put pretekavši po broju titula Brunu Barta, protivnika u ovogodišnjem finalu. Njih dvojica su inače najdugovječniji i najbolji igrači badmintona u Osijeku, koji su do sada obojica imali po 15 osvojenih titula. U finalnom susretu Goran je slavio sa 2-0 u gemovima. Ostale dvije titule Goran je osvojio u igri muških parova sa Bartom i mješovitim parovima Monikom Kolak. Kod žena titulu je ponijela veteranka Monika Kolak pobjedom nad Ivom Sesar u 2 gema. Monika je bila blizu ostvarenju Humelovog rezultata, ali je kod ženskih parova u paru sa Danijelom Lukić u finalu poražena od juniorskog para Duga Bojko Lana Momić sa 2:0. Osjećani inače u ovom sportu žele veću kvalitetu i masovnost, te sudjeluju i na državnim prvenstvima pa i međunarodnim turnirima. Prvih 10 minuta prvog poluvremena nek se odigrao dobro, ostvarivši u tom razdoblju i najveću prednost od 3 pogotka u 2 navrata. Šveđani su u 16. minuti poravnali rezultat na 9-9. Prednost se izmjenjivala, a na odmor su gromovi otišli sa zaostatkom od 2 pogotka 17-15. Drugi dio utakmice su otvorili loše. Kuzmanović je nanizao nekoliko obrana, pa se nek se vratio, no igrači Sevehofa nisu popustili pod pritiskom, te susret završava njihovom pobjedom i rezultatom 34-28. Očekivao sam dosta bolje drugo poluvrijeme i pali smo, malo nam se poremetila i povreda Gađe koji je u toj poziciji srednjeg vanjskog apsolutno jako bitan za nas. Ali dobro, šta je tu? Mene ono što brine to je da smo izgubili veliki broj duela jedan na jedan u odbrani. Nekako je ličilo da smo mi onaj neki spori stari voz, a oni su supersonični, ovi vozovi koji danas voze 300 na sat. I upravo to me jako brine. Nakon toga u napadu smo imali puno tehničkih pogrešaka, oni su postigli lake golove i sve u svemu daleko smo bili od nivoa takmičenja koje igramo i onog što bi mi željeli i koji su naši ciljevi. Zanimljivo je istaknuti da su gromovi u ovoj utakmici s igrača manje igrali 14 minuta, dok Šveđani nisu imali niti jedno isključenje. Oni su to iskoristili i zabijali na prazne golove. Opet je njihov golman bio vrlo, vrlo dobar i napravio razliku odnosno na nas. I ništa, idemo dalje. Prolazimo s trećeg mjesta u grupi, idemo na Rijeka-Leven. To je dalje otvoreno i nadam se ovoga dobrim utakmicama. Prva utakmica play-offa protiv Bundesligaša Levena bit će odigrana 26. ožujka u Našicama, a uzvrat tjedan dana kasnije u Mannheimu. Reprezentativce prije toga čeka kvalifikacijski turnir za olimpijske igre, dok će se ostatak ekipe do nastavka natjecanja pripremati na Zlatiboru. I evo na kraju, pri kraju emisije nudimo priču o tenisu što smo i prije najavili iz Donjega grada. Doista već 40 godina klub radi sjajnu školu tenisa, izlaze poznati igrači i igračice koji su neki reprezentativci, posebice onim mlađim kategorijama. Više o tome, o klubu, o ciljevima, o trenutačnom stanju i rezultatima pričali smo sa predsjednikom kluba koji je također tu jako dugo, Domagoj Wagner. Bila je šira priča u petak u emisiji Sporta nikad dosta, a sada pogledajmo nešto kraći prilog. Teniski klub Olimpija s radom je počeo još 1983. godine, a u klubu su odrasli brojni vrhunski igrači. Oni najpoznatiji bili su još iz 90-ih, poput Jelene Dokić, zatim Done Vekić, pa tu su bili Josipa Bekana, Marija Medić, Nera Tešankić od muških danas, Matej Dodik i to su samo neka imena. Trenutačno klub ima reprezentativce do 12 godina, koji igraju i međunarodne turnire u svojim kategorijama. Imamo dvoje reprezentativaca do 12 godina. Znači troji dečka, tri cure su u reprezentaciji, jedan dečko i jedna cura su iz tenis kluba Olimpije. Cura Nera Skender koju možete vidjeti na terenu iza nas, trenutno na treningu, na vanjskim terenima, priprema se za međunarodni turnir u Vrsaru do 12 godina. I Luka Mitrović koji trenutno igra svoj meč četvrtfinala u Francuskoj
na jednom međunarodnom jakom turniru prvog ranga do 12 godina. Oni su svakako budućnost kluba, a škola tenisa jedna je od najboljih u Hrvatskoj, i to u jednom osječkom kvartu među brojnim klubovima iz Hrvatske, ponajviše Splita i ulice Velikana, s kojom se doista rijetko tko može mjeriti. No teniski klub Olimpija ove je godine osvojila i prvi put seniorski kup Hrvatske. Mi smo domaćini seniorskog kupa i niko još nije uspio Donji Miholjac sa trona, jednom Metalac Zagreb, odnosno Hrvatski teniski klub Zagreb. Evo, ove godine smo uspjeli iznenaditi gospodina Šrajera i njegovu ekipu. Je da je bilo napeto i u tajbreku trećeg seta su dečki u parovima dobili, pa malo iznenađenje, ali šta da radimo, to je sport, pa imamo svi mi pravo veseliti. Domagoj Wagner na najboljem je putu da poslije oca Antuna bude najdugovječniji predsjednik teniskog kluba. Tijekom svih 40 godina puno je uloženo u izgradnju terena, a uz one odlične vanjske na zemljanoj podlozi, tu je dvorana koja će uskoro dobiti i pravu Australian Open tvrdu podlogu. Najveća želja je bila dvorana koja je 2005. godine napravljena pod kapom oca. I opet ne on sam, već ljudi koji su pomogli i budućeg poslije njega predsjednika Ivan Mihaljevića i Branka Rose, svi koji su si dali truda i želim, ma Buzuka, tako da teško je to sve nabrojat, ali dvorana koja je od 2005. godine otvorena dan kad smo osvojili Davis Cup u Bratislavi, ja nisam bio na otvaranju, ja sam navio u Bratislavi, dok su ovdje naši gradonačelnici i gradonačelnik i župan otvarali ono velebno zdanje sa tri teniska terena koja i dan danas toj djeci daju mogućnost da tokom svih 12 mjeseci mogu nesmetano trenirati. Inače, za novu podlogu i opremu koju će Olimpija dobiti iz kluba mogu zahvaliti športskoj zajednici Osječko-baranjske županije, koja je sredstva omogućila u suradnju sa Ministarstvom turizma i sporta Republike Hrvatske. Škola tenisa na Zelenom polju traje cijelu godinu i iz kluba pozivaju nove mlade nade da im se priključe treninzima, koje vode treneri kineziolozi, i to nisu samo treninzi tenisa, već i univerzalne sportske škole. I evo, sa tenisom i pričom iz Donjega grada došli smo polako do kraja naše emisije. Vjerujem da ste pronašli nešto za sebe i da vam je bilo zanimljivo. Ponovno se družimo u sljedeći ponedjeljak sa novim temama i gostima u studiju. Vjerujemo i sa novim dobrim rezultatima osječkih klubova i sportaša. A prije toga i još jedna nova tema u petak u emisiji Sporta nikad dosta. Hvala vam i doviđenja.